Dobrodošli na tečaj higijenskog minimuma. Ja sam doktorica znanosti Jasna Nemčić-Jurec, diplomirani inženjer medicinske biokemije i službe za zdravstvenu ekologiju. Današnja tema je higijena okoline. Zdravstvena ispravnost vode. Što je voda i zašto nam je potrebna? Voda je potrebna za život čovjeka i higijenske potrebe. Također nam je važna tijekom pružanja usluga njege i tretmana. Međutim, ono što je najvažnije da mora biti zdravstveno ispravna. Zbog toga nam je potrebna povremena provjera kvalitete vode, a to se provodi laboratorijskim ispitivanjima. Što su vodoopskrbni sustavi i zašto su nam važni? Vodoopskrbni sustav mora biti odgovarajući i redovito održavan i čišćen kako ne bi došlo do kontaminacije unutarnjeg vodoopskrbnog sustava. Naprimjer, ako se voda iz slavine dovoljno ne ispire ili filter na završetku slavine ne očisti, postoji mogućnost razvoja mikroorganizama, odnosno različitih bakterija, na primjer kao što je Pseudomonas aeruginosa ili neke druge vrste bakterija. Što je zdravstveno ispravna voda? Zdravstveno ispravna voda ne sadrži mikroorganizme, parazite i njihove razvojne oblike u broju koji predstavlja opasnost za zdravlje ljudi. Također, zdravstveno ispravna voda ne smije sadržavati štetne tvari u koncentracijama koje same ili zajedno s nekim drugim tvarima predstavljaju opasnost za zdravlje ljudi. Ono što nam je najvažnije, da u zdravstveno ispravnoj vodi, dakle, ne smijemo imati koncentracije mikrobioloških ili kemijskih parametara veće od onih koje su propisane, odnosno dozvoljene pravilnikom. Opskrba vodom. Opskrba vodom moguća je na nekoliko načina. Jedan od načina je putem javnih vodovoda. Javni isporučitelji vodnih usluga isporučuju vodu, te redovito kontroliraju putem internih ili vanjskih laboratorija, putem monitoringa ili službene kontrole, odnosno na zahtjev sanitarne inspekcije. Subjekti u poslovanju moraju manje voditi brigu oko ovog segmenta i kvaliteta vode, zbog toga što isporučitelj mora osigurati zdravstveno ispravnu vodu. Postoji cijeli niz kontaminanata koji se mogu ipak naći u vodi, međutim, posljedica su loše naše unutarnje mreže unutar same kuće. U tom slučaju mogu se naći neke bakterije kao što je legionela, pseudomonas aeruginosa ili neke druge bakterije. Važno je da znamo da svi javni isporučitelji na svojim mrežnim stanicama dužni su objaviti cjelokupnu analizu vode koja mora biti dostupna svim subjektima i cijeloj javnosti. Drugi način opskrbe vodom je putem individualnih sustava. U individualne sustave ulaze bunari, cisterne, gušterne, neki manji spremnici vode i sl. U pravilu, u ovakvim sustavima nema učinkovitog nadzora nad vodom koja se koristi i zbog toga je važno da se kontrolira 4 puta godišnje, otprilike jednom kvartalno, na osnovne parametre, odnosno parametre analize A prema pravilniku. Također moramo voditi brigu, poduzimati mjere kako bi osigurali ispravnost vode i ukoliko se ukaže odstupanje određenih parametara, važno je da poduzmemo mjere te ponovimo kontrolu vode. Treći način opskrbe vodom su lokalni vodovodi. U tom slučaju subjekti su spojeni na takozvane lokalne vodovode kojima ne upravljaju javni isporučitelji. Najčešće su to neki bunari koji opskrbljuju više objekata, kuće, nekoliko kuća, selo, ulicu i sl. Oni moraju kontrolirati, dakle, češće vodu u svom objektu, također barem 4 puta godišnje, odnosno otprilike jednom kvartalno. Pravilno zbrinjavanje otpada. Na temelju Zakona o održivom gospodarenju otpada dužni smo pravilno zbrinuti naš otpad. Što je otpad?
Otpad je svaka tvar, odnosno predmet, koji posjednik mora odbaciti, a čije se skupljanje, prijevoz i obrada nužni u svrhu zaštite javnog interesa. Jedno od načela gospodarenja otpadom jest i načelo da onečišćivač plaća, što znači da proizvođač otpada, posjednik otpada, snosi troškove mjera gospodarenja otpadom te je financijski odgovoran za provedbu svih sanacijskih mjera zbog štete koju je prouzročio svojim otpadom. Pravilnik o gospodarenju medicinskim otpadom govori nam što je medicinski otpad. To je otpad koji je nastao prilikom pružanja njege, zaštite i očuvanja zdravlja ljudi ili životinja. To je otpad koji je nastao istraživačkim djelatnostima. Također, otpad koji je nastao prilikom pružanja različitih usluga kod kojih se dolazi u kontakt sa krvlju, sa izlučevinama bilo ljudi ili životinja. Kako dijelimo medicinski otpad? Medicinski otpad dijelimo na opasni i neopasni otpad. Gospodarenje medicinskim otpadom zapravo podrazumijeva djelatnost sakupljanja i prijevoza te postupke obrade medicinskog otpada. Što je dužan proizvođač medicinskog otpada? On je dužan na mjestu nastanka osigurati gospodarenje ovim otpadom, naročito u pogledu odvojenog sakupljanja, vođenja evidencije, spremanja odgovarajuće spremnike i privremeno skladištenje u posebno odvojenim prostorima, sve do obrade, odnosno do predaje ovlaštenoj osobi. Opasni medicinski otpad mora se odvojeno sakupljati na mjestu nastanka već, a spremnici moraju biti otporni na djelovanje opasnih svojstava sadržaja, na pucanje, na probijanje. Na spremnicima moraju biti oznake sa natpisom koje sadrže osnovne informacije o proizvođaču otpada, mora biti ključni broj i naziv vrste otpada sukladno posebnim propisima. Čišćenje, pranje i dezinfekcija pribora, opreme i radnih površina. Za provedbu pravilnog pranja i dezinfekcije koristi se pribor i oprema za pranje te kemijska sredstva. Kakve moraju biti prostorije u kojima pružamo usluge i provodimo tretmane? Prostorije se moraju redovito prati, dezinficirati se mora pribor, uređaji i cijeli prostor. Svi uređaji i sav pribor trebaju biti održavani u dobrom stanju da se opasnost od kontaminacije smanji na najmanju moguću mjeru. Na tržištu postoji niz različitih sredstava koji se koriste za održavanje higijene i takva sredstva moraju biti prikladna za čišćenje pribora, za čišćenje uređaja ili površina koje koristimo pri svom radu. Prije postupka dezinfekcije provodi se pranje, što znači da prvo moramo provesti postupak kako bi se s predmeta i površina očistili svi tragovi nečistoća. Na primjer, na taj način možemo ukloniti masnoće, različite izlučevine itd. Pribor i oprema moraju biti namjenski, znači krpe, spužvice, metle i sl. Koje koristimo za čišćenje ovakvih prostorija, pribora i opreme moraju biti točno za te namjene. Redovito se moraju mijenjati kada se uslijed korištenja postanju nepotrebljivi za pravilnu upotrebu. Što je dezinfekcija? Dezinfekcija uništava cijeli niz vegetativnih oblika mikroorganizama ili ih smanjuje na razinu koja ne šteti ljudskom zdravlju. Pritom utječe na odsutnost infekcije kojom se stvari predmeti znači čine sigurnim za rukovanje. Dezinfekcijom štitimo i korisnike usluga i djelatnike. Važno je koristiti što je više moguće, dakle potrošni materijal koji je za jednokratnu upotrebu kao što su na primjer rukavice zbog toga što se nakon toga, nakon upotrebe bacaju u otpad i smanjuje se mogućnost infekcije, odnosno prijenosa infekcije. Za pedikere je važno da dezinficiraju instrumente i po mogućnosti za svakog zahvata. Frizeri moraju škare i češljeve nakon šišanja dezinficirati, četke prati.
Kozmetičari, kistovi za usne, oči, tuševi nakon svake uporabe, bilo bi dobro da se dezinficira. Zatim koristiti jednokratne aplikatore, jednokratne štapiće kao što su recimo ruževi za usne i sl. Što je sterilizacija? To je postupak kojim se uništavaju sve vrste i svi oblici mikroorganizama na predmetima. Najčešće se provodi vrućom vodenom parom pod tlakom za pribor koji podnosi visoke temperature. Pribor koji ne podnosi visoke temperature, odnosno materijali koji ne podnose visoke temperature, mogu se sterilizirati formaldehidom, etilenoksidom, plazma peroksidom ili, na primjer, ionizirajućim zračenjem. Kako se provodi sterilizacija? Instrumenti i pribor pakiraju se u spremnike za sterilizaciju, kao što su recimo papiri, neke vrećice, folije i sl. Nakon sterilizacije hlade se do sobne temperature i pohranjuju se u kontroliranim uvjetima, što znači bez vlage, prašine ili oštećenja. Uređaj za sterilizaciju moraju se provjeravati prije sterilizacije, takozvanim vakumskim testom, Bovidikovim testom ili nekim sličnim testovima. Također je važno da redovito validiramo uređaje, znači provjeravamo njihov rad, te se provjerava i sam postupak sterilizacije. Postupci koji se koriste kod provjere sterilizacije mogu biti fizikalni, kemijski ili biološki. Kontrola štetnika. Kontrola štetnika je iznimno važna. Što su zapravo štetnici? To su prenositelji uzročnika zaraznih bolesti, a mogu izazivati i fizička oštećenja prostora, opreme u kojem se poslovanje obavlja. Objekt mora biti izgrađen na način da se onemogući prodor štetnicima i to na sljedeće načine. Važno je postaviti mreže na ventilacijskim i drugim otvorima. Također moramo zatvoriti mrežama i zvonima sifona odvodne kanale i druge otvore kroz koje bi štetnici eventualno mogli prodjeti u naš objekt. Podovi, zidovi, krovovi, vrata i prozori koji se otvaraju važno je da se drže u dobrom stanju, bez oštećenja i bez otvora, odnosno da spriječimo ulaz štetnika. Prepoznavanje štetnika. Kako ćemo prepoznati najčešće štetnike? Ako nam u objekt uđu štakori ili miševi ili slično, možemo primijetiti male tragove u prašini, njihov izmet, rupe u zidovima, vratima, odnosno gnijezda. Ako se radi o muhama i letećim insektima, možemo naći tijela insekata, možemo naći žive insekte, njihova gnijezda, često se čuje zujanje ili možemo naći neke uočiti, neke crviće. Žohari, također možemo ih vidjeti, žive žohare ili možemo naći njihova jaja, dakle ili na primjer izmet. Kada su nam mravi štetnici koji su nam ušli u objekt, možemo naići na hrpe pijeska ili tla, zatim možemo naći same insekte, a u ljetnim vrućim danima možemo naići i na leteće mrave. Kako ćemo uočiti i prepoznati ptice? Često puta možemo naći njihovo perje, izmet, gnijezda, ptice proizvode buku ili možemo naići na same ptice. Također postoje i drugi kukci koji su pokretni, različiti insekti, mali crvići koje možemo uočiti u svojem objektu. Ono što je važno, ako smo naišli na određene štetnike, da zaposlenici kad uoče tragove štetnika trebaju, odnosno moraju, prijaviti svojim nadređenim osobama ili pozvati ovlaštenu pravnu osobu. DDD mjere. To su mjere dezinfekcije, dezinsekcije i deratizacije. Da bi pravilno provodili DDD mjere, moramo imati plan kontrole štetnika. To ima svaki subjekt u poslovanju pružanja usluge, njege i tretmana. On se provodi kroz preventivne DDD mjere. Subjekt mora sklopiti ugovor sa ovlaštenom pravnom osobom i pritom osigurati pravilno provođenje DDD mjera. Što je dezinsekcija?
Dezisekcija je skup različitih mjera, odnosno načina, bilo mehaničkih ili kemijskih, koji se poduzimaju sa ciljem da se smanji populacija ili da se potpuno unište člankonošci, odnosno insekti. Način sprečavanja ulaženja i zadržavanja štetnih člankonožaca, odnosno insekata, na površinama, u prostoru ili u nekom objektu. Deratizacija, to je skup različitih mjera mehaničkih, kemijskih, koji se poduzimaju s ciljem da smanjimo populaciju ili potpuno uništimo štetne glodavce, kao što su, na primjer, miševi, štakori i sl. Deratizacije su zapravo sve mjere koje se poduzimaju radi sprečavanja ulaženja, zadržavanja i razmnožavanja štetnih glodavaca, bilo na površinama, u prostoru ili u samom objektu. Hvala na pažnji.